Status stalnog sezonca do sad su imale osobe koje su 9 mjeseci u godini bile zaposlene u turizmu, a preostala 3 zadržavale status zaposlene osobe uz naknadu u visini od 60% bruto plaće koju je isplaćivala država. Ministar Tomislav Ćorić odlučio je taj iznos uskladiti s naknadom koju primaju nezaposleni, a ona iznosi nešto manje od 2000 kuna. Radnici su takvim potezom vlade razočarani. Ona umjesto da nam pomogne u situaciji ekonomskoj gdje je vlada, oni nam odmažu. I ovim su izdali svoje vlastite građane. Umjesto da pomažu ljude koji radu, oni su nas izjednačili sa nezaposlenima, a što je najgore od svega, nezaposleni su dobili svoju naknadu, a mi nismo. Dora je u siječnju potpisala ugovor koji bi jamčio sigurna primanja tijekom cijele godine kao i radno mjesto za sljedeću godinu, no izmjenom zakona postao je nevažeći, a Dorina sudbina neizvjesna. Ja vam još konkretno ne znam što će biti u sezonu, jer je to, ajmo reći, freško. Ja ću raditi najbolje što mogu, koliko sam do sada radila, a sad što se ugovora konkretno tiče, on još ne znam ništa reći. Razočarani su i poslodavci koji su i do sad imali problema sa zapošljavanjem radne snage. Izmjene zakona stanje će, kako kažu, samo pogoršati. Ponovo je vlada napravila jedan korak nepromišljen, bez konzultacije sa strankama u pitanju. Donesen je zakon nakon što su već gospodarski subjekti donijeli svoje planove za iduću godinu, nakon što su dogovorili sa svojim zaposlenicima s kojima su zadovoljni da ih ostave kao stalne sezonce. Vlašić dodaje kako nastaje problem i po pitanju povjerenja između poslodavca i radnika. Do sada je to bila jedna jako, jako pametna stvar koja je omogućavala poslodavcu da zadrži dobar kadar, a s tim da ga to financijski ne optereće u jednom praznom hodu tokom zimskog perioda gdje nemaju prihoda ili ga imaju jako malo. Osim što im se smanjuju naknade, stalni sezonci neće se moći niti zaposliti u 3 mjeseca koliko ne rade, čime su njihova prava značajno manja nego kod nezaposlenih. Zakon je donesen po hitnoj proceduri, a o istome nisu prethodno obaviješteni niti sindikalci. Preko noći je izglasan novi zakon, dosta nepovoljniji za radnike, a isto tako i za poslodavce. Budući je ta mjera stalnog sezonca jedna od rijetkih mjera s kojim su bili zadovoljni i sindikati, i radnici, i poslodavci. Na širem dubrovačkom području mjerom stalnog sezonca koristilo se oko 500 ljudi, što je na razini države oko 20%. Iako je zakon već donesen, ni poslodavci ni sindikalci nisu digli ruke. Pokušava se to riješiti na mirni način, prosvjed nekakav masovni nije nikad rješenje, pokušava se uvjeriti vladu da odustane od te mjere, odnosno da vrate zakonski prijedlog na način na koji je prije bio, jer je to stvarno bila jedna od rijetkih mjera koja je bila izuzetno pozitivna. Dugo se i sindikat borio tu mjeru progurati, dugo je postojalo i nerazumijevanje u bivšem ministarstvu koliko će ta mjera biti dobra, međutim, napokon kad su svi shvatili koliko je to dobro i kad se to počelo implementirati, na ovaj način su je izmijenili. Ukoliko do povratka na staro ipak ne dođe, direktne posljedice izmjene zakona osjetit će se ove, ali i sljedeće godine. A jedna od njih mogla bi biti i uvoz strane radne snage, čime bi, kako pojedinci nagađaju, moglo doći i do pada plaća u ugostiteljstvu.